Moj otac poklonio mi je odjeću koju je uzeo iz jednog dobrotvornog magacina bez dopuštanja nadležnih. Da li istu odjeću mogu zadržati ili je moram dati siromasima? Ta je odjeća stečena na zabranjen način. Nije ti je dopušteno oblačiti, već je moraš vratiti u magacin odakle je i uzeta. Ako to nisi u stanju, onda je daj onima kojima je bila namijenjena. A Allah najbolje zna.